Automobili koji dobiju najviše kritika u početku svog života uglavnom završe kao budući klasici i najpoželjniji automobili. Takav je slučaj i sa automobilom koji danas vozimo, a u pitanju je Z3 Coupe. Kao što većina zna, ovo je Coupe verzija popularnog Z3 Roadstera, odnosno Cabrio verzije, a to Z na nemačkom znači Zukunft, što u direktnom prevodu je reč budućnost. Što se tiče izgleda ovog automobila, ljudi su ga malo ismejavali ili su mu govorili iz milošti, ali nazvali su ga clown shoe, odnosno klovnova cipela, baš zbog tog oblika što je debeo u zadnjem delu automobila i ima tu dugačku haubu. Meni se lično jako dopada jer ima taj neki old school izgled i podsjeća na starije automobile. Mada ovo jeste već sad stariji automobil s obzirom da se proizvodio od 1997. do 2002. godine, kada je ova šasija bila aktuelna, dok je Z3 Roadster iste ove generacije nešto malo duže bio u proizvodnji. Automobil deluje mnogo manje nego što zapravo jeste, to možda vidite u odnosu na mene, a ugao full od pozadi mi je omiljeni i mislim da odatle automobil izgleda najbolje. Ova široka krila i ovako nizak krov baš dobro izgleda. Drugi detalj koji mi se također mnogo dopada je na prednjim krilima. Evo ih ovdje. Škrge na prednjim krilima izgledaju strava. S tebi sviđaju, kuco? A? Dobre škrge. Jeste, hladno je. Hladno nam je svima. Podsjeća na ajkulu i sviđa mi se što se ceo taj deo diže kad se otvori hauba. Sad ću vam pokažem. Ručka za otvaranje haube je ovde kod vozačevog fara. I evo ga, kad dignem ovu ogromnu haubu, unutra se krije 2800 kubika, 6 cilindra postavljen u liniji, popularni M52 motor. Z3 Coupe bio je dostupan i sa 3.0 motorom i kao najsnažnija verzija Z3M sa motorom i Z46 M3, odnosno sa 3200 kubika. Ovaj motor je jako pouzdan i bukvalno mislim da niko nije imao nekih većih problema sa njim. 192 konja, sasvim dovoljno za šasiju koja je teška svega 1300 kg. Ceo motor je bliže kabini, nalazi se iza koševa, tačnije većina motora je iza koševa. Trebalo bi da vozna dinamika bude dobra. Vidjet ćemo malo kasnije u praksi, još malo da prođemo par detalja vezano za Z3 Coupe. Pre svega da kažem da mi se jako dopada kombinacija bež unutra, crn s polja. Volan jedino je ga odaje da je automobil starije generacije zato što je prečnik dosta veći nego kod novih automobila, ali meni lično to ne smeta. Mahagoni, centralna tabla, ručica menjača ručna, to mi se sve jako dopada. Imamo i ovu mrežicu s obzirom da automobil ima samo dva sedišta, pravi kupe, mrežica i poprilično velik gepek, tako da dobar za putovanje. Momenat za kasetu, radio, ne znam, ima neki specifičan vibe, sviđa mi se. Vreme je da upalimo ovih 6 cilindara i čujemo kako oni pevaju. Krećemo u vožnju. Uslovi smo prilično loši. Magla, možda je lepo ovako za gledanje, ali za vožnju je katastrofa. Tako da nećemo možda moći da dođemo do nekih limite ili da ostavimo ovaj automobil u pravom svetlu, ali to je što je. U januaru ne možemo baš preterano da biramo kakvi će uslovi na putu da budu. Ono što mogu sada da pričam je kako se osjećam kada sednem u Z3 Coupe i sviđa mi se što vidim bokove automobila u ovim malim retrovizorima. Tako da osjećaj je poprilično jedinstven i specijalan kada sedimo u njemu i kad se vozimo. Motor je, kao što sam rekao, M52, 2.8, 192 konjske snage i neke performanse kakav je taj motor u Z3 Coupeu su sledeće: 0 do 100, 6,8 sekundi, maksimalna brzina 230 km/h, što je respektabilno i za današnje standarde, a ne za tu 1997. godinu kada je on predstavljen. Konkretno ovaj motor se proizvodio od 1997. do 2000. godine u Z3 Coupeu, iako se sam Z3 Coupe, kao što sam rekao, proizvodio do 2002. godine. A voziv je auto. Lepo se vozi. Gas ide u patos, kao što je slučaj i na Porscheima, tako da je pozicija pedala odlična za dodavanje međugasa povremeno. Kvačilo je mekano, košnica zahteva pritisak, mora da se stisne, nije, da kažem, tako lak auto za vožnju, volan nije tako mekan, tvrđi je, ali baš zbog toga i prenosi dosta dobro dešavanje sa puta. I šasi je jako lepo izbalansiran, ovo su fabrički amortizeri, ko zna koliko stari, ali jako lepo upijaju neravnine, auto nema neka poskakivanja nekontrolisana. Šteta što je avala prljava, puna rizle i što je ovako loše vreme, jako bih voleo da ovaj automobil probam na nekoj stazi ili po nekim boljim uslovima za vožnju. Mnogo lepo radi ovaj M52. Ima dovoljno kubika da super vuče iz niskih obrtaja, a i u ovim srednjim se jako lepo vozi. Menjač je kratak, tačnije brzine su jako lepo naslagane. Mislim, to je BMW, ne mogu oni baš da pogreše kad je to u pitanju. Au, što se lepo voziš. Au, što mrzim ove uslove, samo što sneg nije pao, a mi smo sa zadnjom gučom navali. Nema veze, bitno da je osmeh na licu. Ovaj auto je tako vozljiv i tako zabavan za vožnju i ovaj motor, ne znam kako je u onom Z3M-u koji je dosta jači, ima preko 100 konja više od ovog, ali ovo je idealno izbalansirano, stvarno nema potrebe za više. I ovaj motor je odličan za možda malo manje iskusne vozače koji se boje da voze zadnju vuču i manualni menjač, zato što nije toliko divlji, neće da te okrene tek tako. Iako je ovo kratka šasija, tako da nema previše prostora za greške. Sviđa mi se Z3 Coupe, ne znam zašto su ga hejtovali entuzijasti na početku njegovog života, ali meni se dopao na prvu. Kad sam prvi put vidio ovaj auto, tad mi se dopao. Osjećaj na kočnici je dobar, ne hvata odmah, treba malo više pritiska. Evo ga malo pravca. Lepo i peva. Ima sasvim lep zvuk. Naravno, ovo može da se otvori, da se dobije pravi onaj BMW 6-cilindara zvuk, ali ovako ugušen se super čuje. Ovo je kompletno fabrički automobil, nema ništa od dorada i lepo je ovako jedan primjerak probati, testirati kako bi imali što bolju referencu za neke sledeće Z3 Coupe koje ćemo možda voziti na ovom kanalu. Ulazimo u maglu. Osjećam se kao na nekom rally stage-u. Što se menjača tiče, ovo je 5 brzina CTF-ov menjač. Značila bi mi 6, voli kad ima 6 brzina. Sasvim precizan, sviđa mi se kako je pozicioniran u odnosu na volan. Što se komfora tiče, Z3 Coupe je napravljen za uživanje i tu nema reči. Može s njim da se potera i krivina i staza, ali ovo je jedan GT automobil s kojim treba putovati i gde god da se pojavite sa njim, bit ćete prihvaćeni jer je automobil i više nego respektabilan. Jako ih je malo napravljeno, konkretno verzija sa 2800 kubika napravljena je u 7600 primjeraka, a sve ukupno ih, ja mislim, ima oko 20.000. Što su brojke koje pokazuju da ovaj automobil već redak na tržištu, već da ih nema i definitivno je postao budući klasik. A što se tiče cene, ona raste. U posljednje 2 godine cena za Z3 Coupe je porasla za 24-5%. To je podatak koji sam našao na internetu i ona će samo nastaviti da raste. A opet, mislim da je ovo idealna investicija za oko 20.000 eura koliko on košta i nije doživeo taj globalni hype koji je doživeo Porsche. Sada trenutno svi žude i trče da kupe Porsche Cayman. On jeste dobra investicija i jeste odličan automobil, ali možete isto tako za slične pare, odnosno za malo manje para, da uzmete ovo i da budete jedni od prvih koji su pre velikog rasta kupili Z3 Coupe. I to kažem zato što vam ovaj automobil možda neće izvući toliko novca kao što bi Porsche za neko redovno održavanje. M52 se ugrađivao u mnoge BMW-e, tako da je dosta poznat kod mehaničara i svaki servis ili svaka intervencija na motoru ne mora da košta jedno omanje bogatstvo. Sve preporuke za Z3 Coupe. Ne vredi, ja bi sada svaki automobil kupio koji provozom ovde navali. Sve mi se vozi, ja garažu bi napravio od 50 automobila, ni tad mi ne bi bilo dovoljno. Malo ću se utišan da uživam u sirovim kadrima vožnje. Danas ste uživali u ovim, mogu slobodno reći, lošim vremenskim uslovima. Ako bude prilike, provozat ćemo ovaj Z3 Coupe i po nekom sunčanom vremenu da vam pokaže svoju pravu moć. A do tada udarite like, stisnite taj subscribe, napišite mi u komentarima koji BMW iz 2000-ih je vama omiljeni i vidimo se u nekom od sledećih klipova. Pozdrav!